Evo, zahvaljujemo Centru regionalnog okoliša što je upriličio ovu priredbu u našoj školi, koja je vrlo edukativna jer djeca odmah direktno na samoj priredbi mogu se obrazovati i za zdravstveni i za građanski, za ekološki odgoj, pogotovo sad u vrijeme reciklaže, odvajanja otpada, odvajanja svih smeća, a i kako poštivati sve ovo što se sad radi, čisti oko škola, gradi i sadi cvijeće, da eto na samom primjeru to u toj predstavi vide kako će se i oni pokazati.